Zvuk ledenih kuglica iznenadio je stanovnike Donje Pušće. Iako još nije stigla ni jesen, dvorište je za minutu izgledalo kao da je usred zime. Ništa bolje nije prošao ni Zagreb. Uz kišu i grmljavinu grad je pogodila i tuča. Građani javljaju kako je u prometu bilo vrlo dramatično, te da su pojedini automobili oštećeni, ali službenih informacija o šteti za sad nema.